Evo, moja je zapravo, kako vi kažete, samo tehnička rasprava. S druge strane, jeste li čuli sve podatke i vi kao osoba koja je na čelu odbora, ima li još kakvih nedoumica što se tiče i slanja naših vojnika i brine li vas ova cijela situacija? Čuli smo jučer prvog čovjeka svoje, on je zadovoljan. Pa imam krenut od kraja, kao i uvijek. Gledajte, ja držim da, i ono što znam od podataka, držim da hrvatske službe obavljaju svoj posao, da hrvatska policija i hrvatska vojska također rade svoj posao i da hrvatski građani nemaju uopće nikakvu potrebu ovog momenta biti zabrinut. Da li me brine šira situacija? Pa da, jasno me brine. Vjerujem da brine sve građane svijeta ovog momenta. Prema tome, normalna je stvar da me brine. Pitanje je koliko ja i bilo ko od nas možemo na tu situaciju utjecati. A mislim da, nažalost, možemo vrlo malo, jer da možemo, onda je ne bi bilo. Što se tiče rasprave oko slanja naših oruženih snaga u Republiku Mađarsku, odnosno u kibernetičke timove, mislim da će, ne bi želio prejudicirati, ali mislim da će biti jednoglasna podrška u Saboru. Jednostavno, dakle, mi smo se 90. godina opredijelili za zapadne integracije, uključujući tu NATO, EU i tako dalje. Postali smo to prije nekakvih 12, 13, 10 godina, kako koje. I ovog momenta, obzirom da se radi o strateškom opredjeljenju, mislim da je najbolji odabir Hrvatske da stoji tu gdje je. Dakle, ostvarili smo naše strateške ciljeve, sad ih samo poštivajmo, prolongirajmo, gurajmo. Prema tome, gdje god bude trebalo angažirati se u okviru granica NATO-a, angažirat ćemo se, jer mi smo članica saveza. Morate poći od pretpostavke što da se dogodi nešto u Hrvatskoj. Da li bi se onda angažirale druge zemlje ako se mi ne angažiramo? Da li smo mi članica saveza ako se ne želimo angažirati? Ja nisam militarist. Posljednje što zagovaram je vojna opcija. Dakle, ono što zagovaram i za Ukrajinu, ako je moguće, a uvijek je moguće, samo treba dobra volja, to je diplomatsko rješenje. Ali moramo biti spremni na što ako.